prvog festivala hrane i kazališta u Glini pod geslom Teatar i tanjur. Nije baš tipično otvaranje jer smo već krenuli s izvedbama. Jučer smo u kući hrvatske himne ugostili tamburaški kvartet Bastion koji nas je oduševio koncertom klasične, filmske i popularne glazbe. Danas, netom prije večerašnjeg otvaranja, došli smo iz Topuskog gdje je ekipa Tim Bajke iz Kulturnog centra Osijek utjelovila 3 praščića i oduševila male i velike gledatelje. Uskoro nam slijedi i večerašnja predstava nakon koje možete kušati gulaš. Tako ćemo zaokružiti naslov festivala. Ali prije svega, pljeskom ćemo zahvaliti onima bez kojih sve ovo ne bi bilo moguće. Ministarstvu kulture i medija, gradu Glini, knjižnici i čitaonici Glina, Janafu, sada bih pozvala čovjeka koji je ovaj san sanjao odavna. Čovjeka koji od svojih snova ne odustaje i čini sve da se ostvare. Možda je trebalo proći vrijeme, neko određeno vrijeme, ali strpljivost je jedna od njegovih vrlina. On je organizator festivala i umjetnički voditelj Glinjol teatra, Dominik Karaula. Pozdravljam vas sve, dragi moji sugrađani, dragi gosti. Dobrodošli u grad Glinu, grad hrvatske himne. Dobrodošli na prvi festival hrane i kazališta Teatar i tanjur. Ja se moram još jednom zahvaliti i proširiti ovaj popis koji je Marta rekla. Zahvaljujem Ministarstvu kulture i medija, zahvaljujem gradu Glini Ivanu Jankoviću, zahvaljujem knjižnici i čitaonici Glina, gospođi Suzani Šantek, i za Hrvatski dom i za sve što radite za nas. Zahvaljujem se Glinjol teatru i svima nama koji djelujemo na ovom području u kulturi. Zahvaljujem se Janafu na velikodušnom sponzorstvu. Zahvaljujem se Carlsberg Hrvatska isto tako na velikodušnom sponzorstvu. Zahvaljujem se Realistu za nekretnine. Zahvaljujem Šumarstvo Vis i gospodinu Mirku Oršuliću, Kafe baru Ko i gospodinu Seadu, Kafe baru Špica, Kafe baru Poš, Gogo automobili, Adriatic osiguranje, momcima koji sad kuhaju gulaš, Lovačkoj udruzi Jelen Stankovac, Autokući Cindrić, majici i šalici našem Sergeju, Door to Door, OPG-u Karaula, Vinariji Brzica, općini Topusko i ekipa iz Proge studija na čelu sa Stjepanom Kume, hvala ti i ovako. Zahvaljujem se Activity Spotu i mom bratu Karlu. Zahvaljujem se Lauri, zahvaljujem se Nataliji, zahvaljujem se Željku, Nikoli Cestariću, Adriani, Vinki, Anabeli, Ljerki, Marini, Tomić, Šantek, Marta, tebi se zahvaljujem. Zahvaljujem se svim izvođačima koji su bili jučer, danas i koji će biti ova sljedeća 2 dana. Samo. I sad, festival, ja sam si zapisao zašto, kako, cilj, hrana, osjetila, sve to, ali sad nemam više riječi ni za što to. Zašto? Zbog vas i jer je to meni velika želja od malena i drago mi je da smo sada tu. Pričao sam sad evo i s Damirom prije
Kiša je učinila to da smo se vratili u Dom kulture, u Hrvatski dom i možda je to stvarno i razlog, jer ovdje je kultura i ovdje treba biti kultura i što više kulture. A sada imamo nešto tajno što smo držali u tajnosti od svih, znali smo samo pojedini i ostavili smo to sad. Glinjol teatar će uručiti nagradu za izniman doprinos kulture jednoj osobi na području grada Gline. Antonija, molim te, pridruži mi se. Evo, dobro večer. Dakle, drago mi vas je vidjeti u ovako velikom broju. Evo sad sam ja izgubila riječ. Dakle, možemo malo o nagradi. Nagrada je od Gline. To je nešto što smo Dominik i ja u prvim danima organizacije dogovorili. Nagradu su izradili umjetnici, naši prijatelji Dorotea i Vojta Vočkoval iz obrta Perunovo kolo. I mogu reći da je nagrada unikatna, rađena je baš za ovaj festival. I nekako odluku kome ćemo dati ovu nagradu smo odlučili u roku 2 minute. Zato što je to osoba koja se godinama velikodušno daje za ovaj grad. Tako da, evo skratit ću, nagradu dobiva Ljerka Ihalić. Ovi dvoje su glumci pa su ostali bez riječi. To su moja djeca. Hvala vam. Bravo, Ljerka, bravo. Ja imam još samo kratko. Ovako. Važna stvar i važna napomena, zabranjeno je fotografiranje i snimanje predstave. Molim vas da se toga pridržavate. Poslije predstave je podjela gulaša, a vrijeme nam nije dozvolilo da to bude onako kako smo planirali, tako da ćemo to napraviti ovdje u blizini. I još jednom vam se zahvaljujem na dolasku i uživajte u festivalu. Hvala Dominiku, a sada je vrijeme da festival i otvorimo. Pozivam našeg gradonačelnika Ivana Jankovića da nam se obrati i otvori festival. Bliže dođi tamo da ga snimaš. Dobro večer svima. Dominik me zamolio da kažem nešto kratko i pametno. Ja ću probati bar kratko. Prije svega čestitam našoj Ljerki i mislim da svi u gradu kad smo čuli da će postojati ovakva nagrada, da je svima pala na pamet Ljerka. Tako da... Čestitam prije svega i Dominiku i cijeloj njegovoj ekipi na ovome što radi i što je započeo, jer kad smo razgovarali o tome, kad je to bilo u ideji, osjetilo se da će to biti nešto jako lijepo, jako dobro, a vjerujem da će vrijeme pokazati da će to biti i nešto jako veliko za ovaj naš grad. Jer sve ono što se u gradu gradi i radi, upravo ovakve stvari daju svemu tome smisao i bit ću slobodan
u ime svih građana grada Gline i u ime grada Gline, Dominiče, zahvaliti se tebi i tvojoj ekipi i na inicijativi i na svemu ovom što radite. Vjerujem da će i vrijeme biti i poslužiti nas da budemo malo i na trgu. Sinoć smo bili u prekrasnom dvorištu kuće himne i da se držimo ovoga da bude kratko. Reći ću na kraju da proglašavam prvi festival hrane i kazališta otvorenim. Živjeli! Hvala gradonačelniku. A sada red je da ispunimo obećanje s početka moga obraćanja. Predstava, večerašnja predstava, dovodi nam dobro poznatog Zijaha A. Sokolovića i njegovu predstavu Lijevo-desno glumac. Ovom je predstavom obilježio 50 godina svojeg umjetničkog djelovanja, unutar kojega su mu dodijeljene 92 umjetničke nagrade i 6 nagrada za životno djelo. Još jednom vas podsjećamo, zabranjeno je fotografiranje i snimanje predstave. Uživajmo u izvedbi. Draga publiko, hvala vam što ste